Što se tiče prvog dijela pitanja, izbori će biti kada odluči gospodin Plenković, to je njegovo pravo kako je. Znamo da je nekakav krajnji rok 15. rujan. Mislim da bi to bilo neprimjereno. Iz razloga što ne znam kako se u ovom mjestu rade, kako se radi kampanja. Sada se ide u kupačke gaćama na moru, a po ulicama praznim se na kontinentu ide, mislim, ne vidim kako se to može biti, ali gledajući lik i djelo i način kako HDZ sve radi, kao što je prošli put u sred korone, na početku odmah proglasio pobjedu nad koronom, ja odmah otišao na izbore, vjerojatno će biti datum koji njima najviše odgovara. Ja mislim da je bio primjeni rok da bude sada negdje 5. 6. 7. mjesec najkasnije, početak 7. najkasnije, ali ne mogu ja u to ulaziti, ne znam uopće, ne želim kalkulirati. Mi ćemo biti spremni u svakom slučaju. Tiče Mislava Kolakušića, mi pregovaramo s njim, dijelimo dosta stavova istih, kad budemo imali nešto konkretno, izaći ćemo pred vas i reći mu. Ima li još neko s njim pregovarati? Pregovaramo iz dosta ljudi. Pa ne, sad, kad dođe vrijeme za to, bit će ali značajnim ljudima, značajnim i nekakvim strankama i ljudima, tako da Domovinski pokret će biti spreman za izbore u svakom slučaju.